Cijeli vikend se pjenio olimpijski bazen na Poljudu. Iz 18 hrvatskih plivačkih klubova, 224 plivača i plivačice borilo se na A i B ekipnom prvenstvu Hrvatske, Kupu Ivana Varvodića. Plivački klub Grdelin iz Splita bio je najbolji u B konkurenciji plivača, dok su u istoj kategoriji bile najbolje plivačice Primorja. Prvaci A ekipnog prvenstva države su plivači Mladosti iz Zagreba. U Metropolu se iz Jadrana još u rujnu prošle godine preselio Marin Mogić. Za klub sa Save počeo plivati u travnju ove godine. Marin Mogić odnedavno je zamijenio Jadranovu kapicu u onom Mladosti. Kako je u Zagrebu, jesi li zadovoljan? Prezadovoljan. Napravio sam malu promjenu nakon 9 godina Jadrana. I za sad sve ide po planu, ide sve kako treba. Jesi li zadovoljan plivanjem ova dva dana u Splitu? Pa s obzirom da sam tamo završio zadnji teški ciklus prije lita i da sam poprilično umoran i dalje neobrijan, skroz je okej. Ispala su ove zadnje dvije trke i imamo popodne završiti štafetu i vidjet ćemo za 3 tjedna što smo napravili. Očekivanje od ove sezone? Svjetsko prvenstvo u Fukuoki. Što možemo očekivati? Da se vratim tamo gdje sam bio. Na A ekipnom prvenstvu države najbolje su bile plivačice Mladosti. Tako su Zagrepčani i bez premca najbolji klub. Dobar je bio i splitski Grdelin, za kojeg pliva Jere Hribar. Jere Hribar, član splitskog Grdelina, koliko si zadovoljan današnjim nastupima i što si sve plivao do sada? Pa, bilo je dobro. Pliva sam pista Ležno i pista Delfin. Pomalo zadovoljan, pomalo nezadovoljan. Ostala mi još štafeta i to će se da potruditi da bude dobro. Jesi zapravo zadovoljan cijelim natjecanjem i svojim klubom? Pa da, kao ekipa smo za sad prvi, imamo 6 bodova prednosti i bilo bi super da tako i nas ne. Za splitski Jadran proteklog je vikenda nastupila i mlada Klara Tokić. Pa evo, super je sve, atmosfera je stvarno super i sve mi se baš sviđa i pljala sam 400 i 800 slobodno i 200 pete i sad će ga ništa ne štete. Jesi zadovoljna svojim nastupom ova dva dana? Pa mogla je biti bolje, ali tu je sve neki rezultata mojih najboljih, tako da je. Uzbudljivo je bilo na Poljudu prošli vikend. Vidjeli smo zanimljive utrke i dosta mladih i perspektivnih plivača. Kao priređivač natjecanja iskazao se plivački klub Jadran iz Splita. Nakon što je na Zavodu za zapošljavanje provela cijelo jedno desetljeće u potrazi za poslom, Danijela Marović iz Korušaca, upravo zahvaljujući programu Zaželi, pronašla je posao kao gerentodomaćica. Skrbila je o 6 starijih žena punih 6 mjeseci. Mislim da je ovo jedan od najboljih projekata Europske unije što se tiče nas žena koje smo teško zapošljive, odnosno koje imaju više godina pa nismo konkurentne. A mogu se samo zahvaliti, šta još reći u biti nakon naših načelnika, oni su sve rekli što se tiče projekta, u ime naših, mojih kolegica i mene, mogu samo reći da sam presretna što sam upoznala jedne predivne ljude i ne može vam niko platiti onu radost kad vas vide i kad vam se razvesele i kada čista srca vas dočekaju. To je danas možda i malo teško i doživjeti. Iako je treća faza projekta Zaželi tek završila, već sada korisnici usluge, ali i teže zapošljive žene koje su o njima brinule, nestrpljivo čekaju četvrtu fazu u općini Klis, Dicmo i Dugopolje. Prema najavama resornog ministarstva rada, javni poziv za četvrtu fazu bi trebao izaći u 10. mjesec, a provedba projekta u prvom mjesecu 2024. a trebao bi trajati 3 godine. On se pokazao kao vrlo kvalitetan, pogotovo u smislu što se zapošljavaju teže zapošljive skupine žena. Radi se o biti o 2 kategorije, to su osobe treće životne dobi i teže zapošljive žene. Na području općine Klis, Dicma i Dugopolja ukupno se zaposlilo kroz treću fazu 29 teže zapošljivih žena koje su brinile ukupno 174 korisnika, odnosno pružale su mi pomoć i potporu u kućanstvu. Projekt je vrijednosti 190.000 eura, a provodio se u 6 mjeseci. U općini Dicmo kroz treću fazu projekta zaposlilo se 11 teže zapošljivih žena, a brinule su više od 60 korisnika. Moramo reći da je ovo jedan od najznačajnijih projekata za
ljude treće životne dobi gdje one brinu o njima i stoje im svakodnevno na raspolaganju. Plan je općine Dicmo da idućem turom još više bude zaposleno žena, znači da se izborimo za više od 12 žena, pošto će programsko razdoblje natječaja biti za 3 godine, znači žene će raditi više od 3 godine i vjerojatno ćemo povećati broj korisnika ukoliko povećamo i broj žena. Načelnik općine Klis također je istaknuo vrijednost projekta, a rekao je i kako se radi o najljepšem projektu na tom području. Projekt koji spaja dvije kategorije osoba, dakle teško zapošljive žene i korisnike kojima je u 21. stoljeću zaista potrebna pomoć. Na velikom području, dakle općina Klis, Dicmo, Dugopolje, to je područje koje je, ne znam, 3 puta grad Split po površini. Tako da, jako je teško na ovom području nudi takve usluge, ali evo ovaj projekt nam je dao tu mogućnost i sretni smo zbog toga. Naravno, natječemo se i dalje, vjerujem da ćemo dobiti i za sljedeću fazu koja bi trebala biti 3 godine i da će svi oni korisnici koji su i do sada bili unutar ovog programa imati ovakvu super skrb od strane naših žena. Općina Klis je nositelj svih tih projekata već dugo vremena i mislim da možemo biti ponosni na to i u budućnosti ćemo to također raditi. 8 žena u Dugopolju brinulo se više od 40 korisnika ovog programa. Sigurno smo zainteresirani sudjelovati u četvrtoj fazi. Ti korisnici su sad već navikli, nekako su nekako njima postali isto ugodno. Svi zovu, će se to nastaviti, nećemo što ćemo, čak uopće naplanira za neki dio ovih ljudi koji su baš potrebiti, koji su invalidi, napraviti neki bajpas i nešto osigurati s naše strane dok ne počne ovaj zaželi. Za 4, tako sam sigurno zainteresirani, naravno ako nas Klis i dalje budete za partnere. Ako ne budemo, vraćamo se sami, ali nadamo se da neće do toga doći. Zaposlene žene kroz ovaj projekt pružaju pomoć starijim, slabopokretnim osobama u kućanskim poslovima u ruralnim područjima. Ono što je još važnije, razgovorom poklanjaju pažnju i prave društvo koje im je češće potrebno od same fizičke pomoći. Radovi na izgradnji ukupne aglomeracije Split-Solin vrijedni su više od 238 milijuna eura. 69% se sufinancira sredstvima Europske unije, 25% sredstvima Republike Hrvatske i 6% svega vodovod i kanalizacija Split. Konkretno, ovo je riječ o ugovoru čija ukupna vrijednost 405 milijuna kuna sa PDV-om i u gradu Solinu će se izvesti radovi ukupne vrijednosti od nekih 132 milijuna kuna. U brojkama što se tiče same vodoopskrbe i kanalizacije, znači izgradit će se nekih 8,5 km kanalizacijske mreže za nekih 800 stanovnika na ovome području. Vidimo da smo ovdje praktički u centru samoga Solina i taj problem izljevanja fekalija i svega onoga što je bilo u prošlosti će biti iza nas. Postavit će se 80 km kanalizacijskih i vodoopskrbnih cjevovoda te 30 crpnih stanica na području Solina te općina Podstrana, Klis i Dugopolje. Konkretno u gradu Solinu 9,5 km kanalizacijske mreže i to će biti pretpostavka za priključenje nekih oko 600 stanovnika na novu vodoopskrbnu mrežu. U sklopu ovoga svega cilj je da zapravo ispunimo sve europske direktive po pitanju vodoopskrbe, a isto tako i odvodnje. Rok same provedbe ovoga projekta je 36 mjeseci, poprilično je već prošlo vremena od kad smo izvođača uveli u radove. U prethodnom razdoblju izvođač je radio na izvedbenim projektima i evo sada je trenutak kada su radovi započeli. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević kaže da je najvažnije da građani budu zadovoljni. Benefit ovog projekta je za sve ove podatke tehničke koje je gospodin Šuta iznosio, znači to što evo i grad Solina, vjerujem i druge jedinice lokalne samouprave u današnjem trenutku rastućih potreba ulaganja i u predškolski odgoj i u druge javne potrebe, pojačanje održavanje komunalne infrastrukture, ne bi bili u mogućnosti sami vlastitim sredstvima isfinancirati ili dovršiti kanalizacijsku mrežu na području grada Solina. Zbog toga je važnost ovog projekta tu i puno veća. Znači, kao što smo čuli, financira se sredstvima Europske unije i nacionalnim sredstvima mimo sredstava proračuna grada Solina. Ono što želim isto tako istaknuti, i prije započinjanja ovih radova, pokrivenost kanalizacijske mreže na području grada Solina je gotovo 90%, međutim tih 10% je najvažnije pitanje za naše sugrađane. Ovim projektom dobit će tu mogućnost kao i novih 150 priključaka na vodovodnu mrežu.
Ovakvim i sličnim projektima rješavamo prije svega standard naših građana. Posebno je to bitno u Dalmaciji i turistički izloženim područjima gdje imamo velike oscilacije broja korisnika, broja turista, broja korisnika vodnih usluga, naglasio je Mario Šiljek, državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Na to se naslanja pitanje zaštite okoliša, odnosno prije svega krških izvora u području Dalmacije. I treća poruka koju želim poslati je što je iznimno zadovoljstvo vidjeti da ovako velikim i složenim infrastrukturnim projektima uspješno učestvuju domaće tvrtke, konzorcije domaćih tvrtki, što nam je iznimno važno. Ovo je jedan od 60 projekata u Republici Hrvatskoj iz vodno-komunalnog područja. Imali smo alokaciju negdje oko 880 miliona eura, a uspjeli smo ugovoriti projekata u vrijednosti 3,5 milijardi kuna, što znači da je interes i pripremljenost projekata, znači i agilnost vodovoda, znači lokalnih isporučitelja vodnih usluga na tolikom nivou u Republici Hrvatskoj, da je samo potrebno bilo osigurati izvore financijskih sredstava za realizaciju ovih projekata. Sve ove tri poruke mogu se sažeti u jedno, a to je značaj ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju, jer bez europskih fondova i slični projekti, sličnih ovih 60 projekata u Republici Hrvatskoj, teško da bi mogli biti ostvareni. Ima puno ciljeva koje će se ostvariti u narednom periodu po završetku ovog projekta nakon 35 mjeseci. Moram sa zahvalnošću iznijeti podatak, recimo da je priključenost na vodoopskrbu poslije završetka projekta bit će 98% na ovom području, a priključenost na kanalizaciju 97%. Da će se smanjiti gubici sa današnjih 44 na 38%. Ako to uporedimo sa nekakvom stanjem postotaka na županiji, vidjet ćemo da je područje ovo pod ingerencijom vodovodi kanalizacije Split i ova tri općine i jednog grada zapanjujuće pozitivno, možemo zaključiti. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban podsjetio je kako se u ovom trenutku na području županije izvode radovi na ukupno 6 aglomeracija vrijedni 5 milijardi kuna. Ovih 6 aglomeracija na području Splitsko-dalmatinske županije su uistinu povijesni kapitalni projekt. I sve su sada uistinu uhvatile zamaha u svojoj gradnji. Ova je bila posljednja koja je krenula, ali vidjeli smo nedavno i Dugopolje i Klis i sada Solin jakim intenzitetom kreću u realizaciju zaista kapitalnog projekta. Tih 6 aglomeracija, čuli ste od Irine, da je vrijednost gotovo 5 milijardi kuna. Projekt koji će jednostavno promijeniti život građanima na području ovih 6 aglomeracija. Nije iz gorega ponoviti, Kaštela, Trogir, Sinjska aglomeracija, Triljska, Imotska, Hvarska i sada ova ovdje, daleko najveća aglomeracija na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Bitno je te rokove ispoštovati i zbog drugih aktivnosti grada koji uistinu ulaže jako puno napora u projekte, ali i za nadogradnju primarne infrastrukture te demografiju i projekte vezane za demografiju, kazao je Boban. Digitalni katalog jedinstven je turistički proizvod koji će Dalmaciju svrstati na međunarodnu mapu arheološkog turizma, no to nije jedini cilj. Naime, na ovaj način pokušavaju se očuvati podvodno-kulturni povijesni lokaliteti. Upravo sve nekakve predradnje godine, veliki dio ovih nalazišta, istraživanja i prezentacije smo sufinancirali kroz naš program razvoja zaštite i valorizacije pomorske baštine. Tako da smo skupili jedan broj, ogroman broj materijala, podataka, VR snimaka, normalnih snimaka, fotografija, a sami smo svi uključeni entuzijasti po pitanju ronilačkog turizma, tako da nismo, zapravo je bilo sasvim logično da prezentiramo i valoriziramo ovo neistraženo blago naše županije upravo kroz digitalni katalog. Dvojaka korist je do ovog mapiranja, odnosno brendiranja kulturnih arheoloških spomenika podvodno koji se nalaze. Ja ih ne mogu nazvati nego kulturni arheološki spomenici. Zašto je bitno? Prije svega, dobro ste vi u svom pitanju podvukli, zbog turizma, jer jako puno u posljednje vrijeme dolazi nam turista koji nisu samo uživatelji sunca i mora, koji je zasigurno najljepši na svijetu, nego su i ljudi koji žele i avanture u svom turizmu, bilo to kroz planine, ali isto tako i u podmorju. Mi imamo s čim se pohvaliti i drago mi je da je brendiranje. S druge strane, posebno je bitno ovo mapiranje iz razloga što će presvijestiti i onima koji nemaju baš plemenite namjere,
oko te kulturne baštine, prisvijestiti da se to treba čuvati, da netko zna za to, da je netko upoznat s tim i da postoje institucije koje vode računa o tome, a to je u ovom slučaju naša Splitsko-dalmatinska županija. Kroz lokalitete je sumirana povijest od gotovo 2500 godina, od prapovijesti do novog doba. Odabrano je 26 najreprezentativnijih podmorskih lokaliteta, među kojima su ostaci brodova, aviona, ali i naselja. Tu je uključeno razdoblje preko 2500 godina, znači od brodoloma iz najranije antike, preko kasnoantičkih lokaliteta, srednjovjekovnih, do drvenih jedrenjaka, odnosno njihovih ostataka iz novovjekovnog razdoblja, te ratnih i trgovačkih željeznih brodova 19. i 20. stoljeća i aviona iz Drugog svjetskog rata. Znači, kod nekako razdoblje 2500 godina je prezentirano i prikazano kroz ove digitalne kataloge. Također, uzeti u obzir i zemljopisni položaj nalazišta kako bi zapravo što bolje bilo prezentirano ukupan akvatorij Splitsko-dalmatinske županije, pa su tako predstavljeni lokaliteti iz podmorja akvatorija otoka Hvara, Brača, Šolte i Visa, kao i manjih otoka, znači Biševa, Sveca, Ščedre, Brusnike i Palagruže. On je podijeljen u cjelinama, znači prvenstveno fokus je na mapi jer je povezana sa QR kodovima, NFC-ovima, sa tim interaktivnim kartama i radi jedan zanimljiv turistički proizvod. Ono što se događa dalje je sam katalog sa podacima, a zatim imamo podjelu po akvatorijima, Split, Šolta, Hvar, Brač i Vis, Palagruža, te imamo svaki pojedinačni lokalitet, njih 26, detaljno obrazloženo, popraćeno foto i video materijalom i u zadnjem dijelu imamo publikacije koje se sastoje od dvije opet publikacije sufinancirane sredstvima Splitsko-dalmatinske županije na hrvatskom i engleskom jeziku, to je Viška bitka i podvodni vodič kulturno-turistički Splitsko-dalmatinske županije. Radi se o nastavku aktivnosti Upravnog odjela za turizam i pomorstvo Splitsko-dalmatinske županije koji je krajem 2019. godine započeo program sufinanciranja projekata iz područja razvoja zaštite i valorizacije pomorske baštine. Još u prosincu 2019. godine izradom kulturno-turističkog vodiča, zatim u siječnju 2022. uslijedio je interaktivni kiosk u Hrvatskom pomorskom muzeju i sada smo došli do digitalnog kataloga. Ovo je jedan korak prema budućem virtualnom muzeju koji se nadamo da ćemo izraditi. Ovo je jedna zanimljiva primjena novih tehnologija u turizmu. Pored onoga što će se danas prezentirati, a to je sam katalog, postavili smo interaktivne table na strateškim turističkim lokacijama u trajektnoj luci u Visu i u Splitu kao i zračnoj luci u Kaštelima. Projekt će se nastaviti, a nadograđivat će se lokalitetima koji se u međuvremenu otkriju. S obzirom na brojnost lokaliteta u županiji, katalog će biti nadopunjan i novim lokalitetima i novim prezentacijskim modelima. Ovo nije završetak. Nadograđivat će se sa ostalim lokalitetima i lokacijama koji se u međuvremenu pronađu i vide. Jako puno toga ima jer znate da još u vrijeme starih Rimljana pa i starih Grka je ovo bio jedan tranzitni promet vezano za amfore, za prijevoz sredstava kroz amfore, ali isto tako i niz luka rimskih je bilo na području ovog dijela Jadrana i u najvišem dijelu na području Splitsko-dalmatinske županije jer je Salona u to vrijeme bila glavni grad provincije za vrijeme Rimskog carstva. Projekt je ovo koji bi trebao doprinijeti i dolasku kvalitetnih gostiju, zaključio je Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Organizatori 10. festivala hrvatskih bibliobusa su Hrvatsko knjižničarsko društvo, Komisija za pokretne knjižnice i Komisija za narodne knjižnice, dok su suorganizatori Gradska knjižnica Marka Marulića Split kao domaćin festivala te Društvo knjižničara u Splitu. Zahvaljujem Gradskoj knjižnici Split koja je evo prošle godine proglašena i za najbolju hrvatsku knjižnicu što je organizirala ovaj 10. festival bibliobusa. Za nas je jako važno biti danas ovdje jer smo zapravo u našem mandatu napravili taj povijesni iskorak i kroz evropska sredstva omogućili 12 novih bibliobusa što se nije zapravo desetljećima dogodilo, takvo ulaganje u bibliobusnu službu, ali drago mi je da sad kad smo pokazali interes, vidimo kolike su potrebe u svim županijama hrvatskim. Donosimo nacionalni program razvoja bibliobusne službe i odlučili smo da ćemo sustavno
po rokovima kako treba nadopunjavati tu mrežu, zapravo ulagati iz godine u godinu. Naša strategija poticanja čitanja uključuje jako važan cilj da su knjige dostupne svim našim građanima. Mi imamo jako dobro razvijenu mrežu javnih knjižnica, međutim postoje brojni građani manja mjesta koji nemaju knjižnicu i bibliobusna služba je zapravo ključni alat da bi knjiga bila dostupna svima. Veseli nas što je danas ovdje toliko djece. Djecu naravno ulazak u bibliobus posebno veseli, ali za nas je važno da zapravo tu emociju prema knjizi i čitanju razvijamo od najranijih dana. Jako nam je drago da su nas naši knjižničari iz Komisije za pokretne knjižnice Hrvatskog knjižničarskog društva prepoznali da bi mogli biti dobri domaćini, jer smo evo nakon 30 godina uspješno prijavili projekt na europski natječaj i dobili ovaj prekrasan bibliobus i za nas, djelatnike i brojne popratne programe. Imamo sreću da smo dobili i ozbiljnog partnera, Splitsko-dalmatinsku županiju, koja se obavezala održavati bibliobus, jer prvi bibliobus koji smo imali upravo smo ga i zatvorili jer nije bilo dovoljno sredstava za održavanje. Tako da se mi nadamo, ovo je jedan prekrasan početak. Imamo brojne goste iz cijele Hrvatske, ali i inozemstva. U Hrvatskoj djeluje 9 bibliobusnih službi, a mreža Hrvatske pokretne knjižnice se i dalje širi. Potreba za pokretnim knjižnicama je velika, jer ne znam koliko je javnost upućena, pokretne knjižnice odlaze u udaljena naselja, u ruralne sredine gdje nema knjižnica u tim mjestima, tako da svi koji imaju potrebu za čitanjem, posudbom knjižnične građe mogu doći u bibliobuse, koje mi tako nazivamo pokretne knjižnice, i posuditi ono što žele. Naročito su tu ranjive skupine stanovništva, starije stanovništvo, mladi, djeca, predškolske dobi i dugotrajno nezaposlene osobe. Najviše vam se traži literatura za ovo slobodno vrijeme, beletristika vam se traži, traže vam se knjige za djecu, za predškolce, lektirni naslove, nisu ni školske knjižnice baš najbolje opremljene, ali ono što će iznenaditi mnoge, dosta se traži publicistika, ljudi se bave različitim stvarima i onda vole da im je dostupna literatura, ako na primjer bave se proizvodnjom nekih proizvoda, sireva, puževa na primjer, oni vam traže da im dostavite tu literaturu. Na festival su stigli bibliobusi iz cijele Hrvatske, ali i inozemstva. I tu su iz Finske, Nizozemske, Mađarske, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine, tako da ukoliko dođete na naš sutra okrugli stol, čućete puno lijepih primjera dobre prakse, jer bibliobusi su in, bibliobusi su najbolji način kako u današnje doba sa toliko medija izboriti se i doći direktno u kontakt sa korisnicima na mjestima gdje su na neki način isključeni od knjižnice i knjižničnih usluga. I zato evo svi navijamo za daljnji razvoj bibliobusne službe u cijeloj Republici Hrvatskoj. Što se tiče samih bibliobusa, do prije nego što se ostvario ovaj projekat iz Europskog socijalnog fonda, samo 8 županija je imalo bibliobuse. Od toga 9 bibliobusnih službi u 8 županija sa 12 vozila. Ovim projektom sada ima 14 županija bibliobusne službe ima 19 vozila. Znači sa 12 vozila smo došli na 19 vozila, a sa 8 županija smo došli dakle na 14 županija. Od toga je u 6 županija su osnovane nove bibliobusne službe i upravo jedna od ovih je i u Splitsko-dalmatinskoj županiji u gradu Splitu. Izuzetno važne manifestacije koje organizira Hrvatsko knjižničarsko društvo u podršku svojih kolega koji zapravo sa svojim bibliobusima krstare našom lijepom, našom, tamo gdje nema knjižnica, tamo gdje donose, znači, djeci i starijima knjigu, donose priče, donose osmijeh na lice, i naš festival zapravo ima cilj pokazati i lokalnoj zajednici koliko je to važno da imaju svoj bibliobus. Cilj nam je zapravo da se naše kolege međusobno sretnu i da međusobno mogu razmijeniti znanja i iskustva. Zadovoljstvo pokretanjem bibliobusa u Splitsko-dalmatinskoj županiji izrazio je i župan Blaženko Boban. Ja moram izraziti zadovoljstvo i zahvaliti, čestitati gradskoj knjižnici Marko Marulić što je kandidirala ovaj projekt za bibliobus vrijedan gotovo 4 milijuna kuna, jer je bilo u prošloj godini još. Ali je uvjet bio da
kad iziđu iz projekta, a to vam je negdje polovno rujna ove godine, Splitsko-dalmatinska županija će u narednim periodu konstantno sufinancirati sve materijalne troškove za bibliobus, sufinancirati plaću i vozačice i onoga ko će knjige po našoj Dalmatinskoj Zagori, bilo djeci ili odraslima, na neki način distribuirati. Zato posebno hvala Gradskoj knjižnici, mi smo dovoljili sredstva u financijskom proračunu, u proračunu i tako će biti svake naredne godine. Napravljena je mreža obilazaka, gotovo svaki dio naše Splitsko-dalmatinske županije je pokriven i prvi odjeci s terena su iznimno pozitivni. Posebno za školsku djecu gdje im trebaju i knjige za lektire, gdje im treba niz drugih, a ima i ljudi odraslih koji uistinu su zaljubljenici u čitanje i oni su ovo pozdravili od sveg srca. Mi ćemo nastaviti i dalje jer imamo još jednu aktivnost, a to je da imamo prometnica u Dalmatinskoj Zagori gdje je ovako veliki bibliobus od preko 12 metara, ne može proći prometnicama i u planu nam je za iduću godinu skupa sa Gradskom knjižnicom nabaviti jedan mali kombi. Vidim da ovdje neke kolege iz nekih drugih županija već to imaju, pa ćemo i mi to nadograditi. Ova smotra bibliobusa me uistinu veseli, tim više što je međunarodna, jer ovdje imamo i iz Slovenije i iz Mađarske bibliobuse, a da ne govorim kroz sutrašnju raspravu i panele, razmjenu iskustava, ljudi koji već duže su u ovim projektima kako bi mi mogli primijeniti. Ono što je dodatno već sad uvedeno, a krenit će intenzivno od nove školske godine, a to je i igraonica za najmlađe u mjestima u kojima dolazi bibliobus. Ja još jednom zahvaljujem svim onim opsluživačima, ali iznad svega Gradskoj knjižnici Marko Marović. Splitsko-dalmatinska županija tako je dobila bibliobusnu službu nakon 30 godina, a realizirana je u sklopu projekta za dobre vibre, čitaj libre.